Radi se o prihodima koji izravno se koriste za kapitalnu potrošnju. Jedan dio toga su takozvane cestovne naknade, to je djelomično sto prihodi za izgradnju cesta od neizravnih poreza i od neporeznih prihoda. Oni će biti usmjereni za izgradnju, rekonstrukciju i održavanje cestovne infrastrukture. Imamo planirano povećanje primjeni kapitalnih transfera iz proračuna viših nivoa vlasti iz inozemstva. Oni su opet po svojoj namjeni, imamo sporazume, ugovore, memorandume o suradnji i kako su za koju namjenu sredstva dodijeljena, tako se ona i preusmjeravaju u rashodovnom dijelu. Pa recimo, evo, ne znam, od strane UNDP-a dobijamo novac za, ne znam, izgradnju infrastrukture na prostoru športskog, gospodarskog, kulturnog centra, mi kažemo Beer Fest, znači to su nam inicijalna sredstva i onda se ugrađuju na tu poziciju. Ili, ne znam, od Federalnog ministarstva financija planiramo dobiti sredstva za izgradnju gradske vijećnice, znači automatski ta sredstva odlaze na tu poziciju. Znači u biti se radi najviše na povećanju glavne grupacije rashoda koju zovemo nabavka građevina, zatim izgradnja cesta, vodovodna mreža i kanalizacija i to je rekonstrukcija cestovne infrastrukture i rekonstrukcija građevina.